Nalazimo se u novo otvorenom muzeju starih sportova, rukotvorina i crteža našega domaćega likovnoga umjetnika, naivca Josipa Cugovčana. Slikar naivac Josip Cugovčan neposredno je sudionik ovoga života, seoskoga života, sudionik igara, starih sportova, za koje je vezan i svojim djetinstvom. U ovom kraju je odrastao, tu živi i od toga kraja se ne dijeli. Josip Cugovčan i kao slikar živi sa svojim krajem i onim seljačkim životom i ovom prirodom. Slike Josipa Cugovčana ilustriraju i njegov život koji taj slikar proživljeno donosi na svojim slikama, to su uglavnom ulja na staklu. Tako su i ovi crteži ne samo priča o životu i igri u rijetkim slobodnim trenucima, kada ovom stanovniku sela, zemlja i dvorište, kuće i sve ono u tom dvorištu dozvoljavaju da se odmori i opusti i da se prepusti igri. Ovi crteži su likovna ostvarenja slikara naivca koji je po svojim ostvarenjima, sa svojim djelima iz svog malog sela u Podravini, u Podravskim Sesvetama, prešao granice zemlje pa i kontinenata. On je slikar naivac koji živi u malom selu, ali kojega traže i kojemu dolaze kolekcionari i ljubitelji umjetnosti iz kulturnih centara zemalja svijeta.